Dobro večer, Mino, tebi. Dobro večer svim našim gledaocima pored malih ekrana iz fitnessa studija Viktorija. Sa mnom u društvu i ove nedelje Saki. Saki, dobar dan. Odnosno, dobro večer još uvijek u ovim prelaznim danima dok čekamo proljeće kad će se malo i razdaniti. Pa evo, dobro večer i još jednom lijep pozdrav gledaocima Unsko-sanske televizije. Hvala vama na posjeti u našem klubu. Što radimo ove nedelje? Šta ćete nam to prikazati i za koga su vježbe koje ćemo danas raditi namijenjene? Pa u današnjem serijalu imam čast i zadovoljstvo predstaviti na početku same emisije svog prijatelja Džanana Darića, koji je inače profesionalni bodybuilder. Trenutno je tu u gradu Bihaću, a inače bude u Njemačkoj, pa nam je upriličio, da kažem, i jedno lijepo druženje kroz treninge ovih dana kod nas u fitness klubu. I evo, zamolili smo ga da bude i danas jedan od, da kažem, onih koji će objasniti neke stvari. Imali smo, da kažem, insistiranje nekih početnika, a i onih koji su napredni u ovom sportu, da im se, da kažem, objasni pravilno izvođenje nekih vježbi, pa ćemo to iskoristiti ovaj put uz Džanana Darevića i smatram da će skinuti tu dilemu jednostavno šta je pravilno, a šta ne. Dobro, ja se nadam da će biti tako. Sad vam prepuštam mikrofon i prepuštam vas Džanjanu, a tu će biti i Tamara. Da, svakako. Tamara kao naša stara članica kluba. Idemo vidjeti kako će izgledati današnji trening. Poštovani gledalci, u današnjem serijalu ćemo prikazati tri vježbe koje su namijenjene za mišićnu partiju noge, odnosno zadnju ložu, i dvije vježbe koje su namijenjene za mišićnu partiju leđa. U ovom prvom dijelu, evo, zamolit ćemo našeg prijatelja Džanana Nadarevića da nam pokaže kako se praktično radi vježba koja se zove veslanje za širinu leđa. Što se tiče same vježbe, širina hvata ruku nadhvatom je otprilike u projekciji širine ramena. Noge su blago povijene u koljenima i kičma mora biti u jednom ravnom položaju, odnosno na podlogu, otprilike 30 do 45 stepeni. Iz tog početnog položaja, znači, povlačimo šipku prema stomaku, odnosno prema donjem dijelu grudi, i vraćamo se nazad u početni položaj. Ono što je bitno u ovoj vježbi naglasiti je to da, kao što vidite, takmičar ili polaznik kluba mora obratiti pažnju na kičmu. Kičma mora biti u jednom ravnom, prirodnom položaju bez ikakvih povijanja prema napred ili prema nazad. Također, koljena su blago povijena, ali su, znači, fiksna. Ne podižemo se i ne spuštamo u momentu dok radimo izvođenje ove vježbe. Dok idemo u početni položaj, vršimo udisaj i prilikom završetka vježbe radimo, izduvamo, znači izdisaj, ispuštamo zrak. Sljedeća vježba koju smo odabrali za današnji serijal je za donji dio leđa, znači za taj lumbalni dio. Jako je bitno naglasiti da opet moramo obratiti pažnju na položaj kičme, koja također mora biti otprilike negdje prilikom spuštanja u završni položaj paralelno sa podlogom. Noge su blago povijene. Evo, voljeli bi da naši gledaoci i oni koji žele da nauče nešto više obrate pažnju u ovoj vježbi i sljedećoj razliku između položaja nogu, odnosno spuštanja u završni i podizanje u početni položaj. Znači, u ovom slučaju noge su blago povijene. Kičma je ravna, širina hvata nadhvatom je otprilike isto u širini projekcije ramena. Prilikom spuštanja u završni položaj, dole udišemo i prilikom vraćanja u početni položaj ispuštamo zrak. Ono što je jako bitno naglasiti jeste da ovoj se vježbi mora pristupiti jako ozbiljno iz razloga što taj donji lumbalni dio kičme je uvijek u funkciji i najveće opterećenje na njemu i tom mišiću okružača kičme. Ne smijemo povijati leđa ni u kom slučaju ni prema naprijed ni prema nazad, već moramo držati u tom pravilnom prirodnom položaju.
možemo još naglasiti vezano za ovu vježbu ukoliko u završnom položaju idemo malo više gluteusom, odnosno prednjim dijelom srednjeg dijela tijela prema naprijed, zatežemo gluteus i s tim više imamo tu jednu dodatnu funkciju da se stražnica, odnosno gluteus, zatežne i vrši tu svoju dodatnu funkciju. Sljedeća vježba koju ćemo objasniti i prikazati je namijenjena za zadnju ložu. Ono što smo naglasili u prethodnoj vježbi da naši gledaoci skrenu pažnju, obrate pažnju na položaj koljena. Upravo iz razloga što u ovoj vježbi se koljena ne povijaju. Znači, noge su ravno u stojećem položaju i koljena su fiksna od početka do kraja izvođenja vježbe. Jako je bitno napomenuti da kako u prethodne dvije vježbe, tako i u ovoj trećoj, prilikom pristupa tegu, nastojite uvijek da se u koljenima spustite dole u čučanj, prihvatite nadhvatom šipku i podignete težinu. Znači da tu težinu podignemo u prvom momentu mišićima nogu, a tek onda krenemo raditi iz razloga što ne bi došlo do povrede donjeg dijela kičme. Znači, u ovoj vježbi šipku držimo nadhvatom u širini projekcije ramena, stopala su blago raširena, koljena su fiksna bez ikakvog znači savijanja i kičma također u tom ravnom položaju od početka do kraja vježbe. Ono što je jako bitno naglasiti jeste to da u završnom položaju prilikom spuštanja tega prema podlozi kičma dolazi u paralelan položaj otprilike u 90 stepeni gornji u odnosu na donji ekstremitet. Na taj način jačamo zadnju ložu, četveroglavi mišić, znači zadnje lože i uradimo otprilike 4 serije. Broj ponavljanja zavisi od broja, odnosno od težine koju smo odabrali. Vježbe koje smo odabrali su za ljepši spol, nježniji spol. U ovom slučaju Tamara će nam prikazati praktično kako se radi ova vježba. Ono što je jako bitno naglasiti jeste da koristimo trenažer Smith mašinu uz pomoć univerzalne klupe. Oslonac jedne noge je na univerzalnu klupu. Druga noga je stajna noga ispod šipke trenažera koji ide iza vrata. U ovom slučaju članica našeg kluba stoji u tom ravnom uspravnom položaju, oslonjenom nogom na univerzalnu klupu i prilikom spuštanja dole, znači maksimalno je u funkciji kvadriceps kao i sjedalni mišić zadnje lože, međutim jako dobra vježba za gluteus, odnosno stražnicu, jer velik dio populacije djevojaka upravo radi na tom donjem dijelu i možemo reći da je jedna od glavnih vježbi za takvu vrstu tijela, odnosno mišićne muskulature. Jako je bitno naglasiti da se kičma ni u kom položaju, ni u donjem, ni u završnom, znači ne povija ni prema naprijed ni nazad, osim što se znači spuštamo u mišićnoj partiji nogama, odnosno koljenu, i nadkoljenica, odnosno podlogu, trebala da dođe otprilike pod 90 stepeni. Što se tiče disanja, jako je bitno naglasiti da prilikom spuštanja dole udišemo zrak, prilikom podizanja u početni položaj vršimo ispuštanje zraka, odnosno izdisaj. Vježba je jako dobra, namijenjena je već za napredne takmičare ili djevojke, jer rade oba dvije populacije na toj vježbi. Međutim, prethodno, kao i sve druge vježbe,
jako bilo poželjno da se zagrijemo, kompletnu muskulaturu, a najviše taj donji dio tijela koji je zastupljen u ovoj vježbi. Vježba koju ćemo raditi je vježba također na trenažeru, na Smith mašini, bez znači upotrebe ostalih pomagala i priručnih sredstava. U ovom slučaju imamo jednu najnormalniju kilažu koja je namijenjena znači za žensku populaciju. Vježba je jako dobra kao i prethodna za kompletan donji dio tijela i velikim dijelom za gluteus, odnosno stražnicu, s kojim da kažem većina ženske populacije i ima problema. U ovom slučaju evo, Tamara će nam prikazati praktično kako se radi. Znači, uđemo ispod štitnika na Smith mašini, tijelo u ravnom prirodnom položaju. U ovom slučaju u ovoj vježbi također radimo jednom nogom, odnosno jedna nam je noga stajna noga, drugom nogom slobodnom idemo prema nazad i radimo korak u nazad, iskorak u nazad. Znači, moramo također obratiti pažnju na kičmu koja mora biti u prirodnom položaju, znači ravno. Nogom radimo maksimalan iskorak sa oslonicom na prstima na podlogu. Druga noga koja je stajna, znači prednja noga, ide povijanjem u koljenu i u biti nadkoljenica u odnosu na podlogu na kojoj radimo mora biti otprilike pod uglom od 90 stepeni. Jako je bitno također naglasiti da prilikom spuštanja u završni položaj vršimo udisaj i prilikom podizanja u početni položaj ispuštamo zrak. Vježba je jako dobra i učinkovita, međutim, više je namijenjena za već one koji su jedno vrijeme upražnjavali prethodne vježbe kao predvježbe za ove koje su prilično teške i u kojima je prije svega tehnika izvođenja jako bitna. Your skill is extraordinary. Posljednja vježba za današnji serijal je vježba koju radimo na trenažeru. U ovom slučaju znači vježba za namijenjena isključivo za gluteus, s tim što imamo jednim dijelom i lumbalni dio kičme radi na ovoj vježbi i zadnja loža, taj četvrogled mišić. Ali znači 100% primarni mišić u ovoj vježbi je dio muskulature, gluteusa, znači stražnice. Evo, Tamara će nam pokazati praktično kako se pristupa trenažeru i kako se pravilno radi. U ovom momentu znači stajna noga je lijeva noga, desna noga je noga kojom radimo. Zavučemo nogu ispod štitnika na trenažeru, radnom nogom, znači desnom. Oslonimo se kvadricepsom na spravu i trbušnim dijelom mišićne muskulature na gornji dio trenažera. Rukama uhvatimo široko za šipku da bismo bili stabilni i desnom nogom idemo maksimalno nazad do kraja koliko nam dozvoljava taj dio muskulature, odnosno donjeg dijela ekstremiteta. Vježba je jako dobra, kako smo rekli, znači 100% primarni mišić je gluteus i jednim dijelom donji dio kičmenog mišića okružača, odnosno tog lumbalnog dijela kičme i sjedalnog mišića, odnosno zadnje lože tog četvroglavog mišića. Prilikom spuštanja u početni položaj vršimo udisaj i prilikom podizanja u zadnji položaj ispuštamo zrak. Jako je bitno naglasiti, znači da bi trebalo kompletno tijelo, gornji dio tijela da bude fiksan u tom jednom položaju od početka do kraja. Radimo samo donjim ekstremitetima, otprilike kao i sve ostale vježbe u 4 serije. Ako je manja kilaža u pitanju, maksimalan broj ponavljanja. Ukoliko imamo neku određenu kilažu, pa postupno je povećamo, znači radimo otprilike 15, 12, 10 ponavljanja u toj nekoj četvrtoj zadnjoj seriji.
i to bi bilo prilike za ovu vježbu. Evo toliko za ovaj put iz fitness studija Viktorija. Svakim hvala vam lijepo. Bile su interesantne vježbe. Hvala i vama, a ujedno lijep pozdrav gledaocima i jedno veliko hvala našoj Tamari i našem prijatelju Džananu koji je izdvojio slobodno vrijeme da učestvuje u ovoj emisiji za koju smatram da je bila učinkovita i da će pomoći nekim takmičarima, odnosno dilemu skinuti sa onih pitanja koje su nam postavili i poželjeli da im objasnimo. Hvala Sakibe i Mina, toliko od nas iz Fitness Studija Viktorija. Do ponovog gledanja, lijep pozdrav!